Francuska već bila pobijeđena, Velika Britanija je bila pod opsadom podmornica, to su bili ili Sovjetski savez ili Amerika. A ko za vraga, u 1941. godini objavio rat oboje, ali napravio je taj napad na Sovjetski savez nadajući se da će jednu od te dvije prijetnje eliminirati dok je on na vrhuncu moći, a oni nisu. I to je bio strateški pokušaj da se makne jedan igrač sa ploče, da prijetnja za Njemačku bude manja. I definitivno da je potpuno krivu procjenu donio u pogledu svoje snage i u pogledu sovjetske snage. I naravno to se nije vidjelo tijekom 1941. dok je išla operacija Barbarossa. Ali ove krvave borbe kroz 1942. tijekom kojih su Sovjeti izdržali ono najbolje što su Njemci mogli sastaviti protiv njih, znači da je to definitivno onda početak kraja koji je započeo, kako se sam rekao, objavom rata.